Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Braćo i sestre, neki su ovdje od vas patkali duvan, da se vjerojatno ove mlađi dica pitaju šta sad ovo, patkali duvan. Uzmeš list pa ga ravnaš, na koljenu ga privijaš, ravnaš, gladiš, da bude što ljepši i bolji. I to kad je omeča, kad je omeča, kad je popustio, ne može se gladiti ono što je kruto, što je osušeno, jer se mrvi i raspadne. Ja vjerujem, braće i sestre, da je blizu slika i našega života. Zato je ovo vrijeme došašća upravo trenutak da malo popustimo, da malo omečamo, da nas može Bog patkati, složiti, izravnati, urediti. A to ne može biti dok mi ne popustimo u svojim umišljenostima i oholostima, u svojim napregnutostima, u svojim, kako ovdje kaže Isus, brigama života koje će nas satrati. Brigama gdje mi ljudi mislimo da možemo sve. To su te brige. Ne misli se ovdje na osnovne brige i izvršenje dužnosti, nego želja da sve mi učinimo, da sve mi možemo, da sve mi riješimo, da nema nikakvih problema. Nema života bez problema. Svi mi, braće i sestre, možemo biti izravnati. Ne postoji ovdje nitko tko ne može biti nov, vrijedan i obnovljen. Jedan je duhovnik pred svojim đacima zgužvao novčanicu od 20 dolara. Dobro je zgužvao, zmelio je. Inako je bacio pred njih. Kaže, šta je ovo? 20 dolara. Je li malo prem bilo? Je, imalo prem 20. Pa sad je zgužvana, da. Samo ćemo je izravnati. Može li se za nju kupiti? Može. Opet su je uzeli, izravnali, ispeglali. Izvoli, vrijediš opet. Mi smo zgužvani, braćo i sestre. Zgužvani smo od mnogo čega. I od ovoga što Isus spominje, i od prožrljivosti, i od pijanstva, i od nemara, i od nebudnosti. Nebudnosti svoga duha. Ali vjerujemo li da nas može Bog izravnati, jer mi vrijedimo. Vi morate, braćo i sestre, vjerovati da vi vrijedite. Nemojte sebe obezvređivati u smislu duhovnih kapaciteta i moralnih kapaciteta. Ne mislim kazati da se trebamo uznositi, dapače, nego biti svjestan, ja sam stvoren na Božju sliku i Bog meni daje vrijednost. Nitko me ne može zgužvati, ništa me ne može ovdje uništiti, Bog može to ispraviti, Bog može izravnati, ali moram omečati, omečati, opustiti, opustiti, izići iz svojih okorjelosti, iz svojih lanaca. Jučer sam malo razmišljao o riječi odluka. Pa mi je tako odmah palo na pamet, ali ja idem malo korijenski, šta to znači odluka? Od čega dolazi? Pa mi je došlo na pamet da je to od luke, odluka, od luke. Udaljiti se od svoje luke gdje smo se privezali, naviknuli, gdje nam je možda pod navodnicima dobro, imamo strah od avanture, od novoga. Od luka, od nečega otići što je sigurnost ovoga svijeta i pustiti se u avanturu duhovnog života. Upustiti se u avanturu patkanja, patkanja svoga života. Ravnanja svoga srca, svojih navika, svojih čežnji, svojih težnji, svojih planova, zlih navika, grijeha. Grijeha. Evo, to je odluka. Odlučiti se, ostavi. Ostavi ono što te je pripelo, što te zavezalo, što ti je ograničilo manevar, prostor. Jer te Bog želi za slobodu. Bog je nas za slobodu rodio, ne za ropstvo. Čovjek stvara ropstvo. Čovjek grijehom stvara ropstvo. Ne Bog.
Bog ništa ne ograničava. Grijeh ti sve ograničava. Bog te želi slobodna, nenavezana, opuštena. Zato vratite malo povjerenje u svoj osobni i duhovni život. Bog vas je stvorio na svoju sliku. I kada jedan čovjek razočaran nad svojim životom i kada je kazao raspalo se sve u meni, ma nema, ne vrijedim ništa. Ne vrijedim ništa. Ja sam niko i ništa, kako mi ono kažemo. Onda je tako u svom jadu gotovo htio izvršiti samoubojstvo. I naišao je kraj jednog razbijenog zrcala. Znate, kad se zrcalo razbije i sami, na 100.000 dijelova padne. Onda je uzeo jedno malo zrcalo, a bilo je sunca. Jedan mali dio. I sunce je padalo na to zrcalo, onda se on igrao kako on ocijaj daje. Ocijaj od njega, šta god hoće, on prosvjetli. I on kaže, to je njemu promijenilo život. Mala sitnica, zašto? On je shvatio, pa ovo zrcalo koje je razbijeno, rasuto, rekao bih, nema vrijednosti, u komadićima je. Vidiš da još uvijek može davati ocijaj. Mali dio. Zato kroz ovo vrijeme do šašća, dragi moji vjernici, uputite se tražiti te svoje očuvane dijelove koji mogu još uvijek biti ocijaj i tvoga srca i tvoje duše, a onda i drugima poticaj da ti svijetliš, da to sunce tvoje drugima bude sunce i svjetlo. Možemo to i nemojte gubiti nadu da Bog od vas može učiniti nevjerojatna zrcala. Upotrebljivi ste, a ne propadljivi. Zato ćemo moliti da se ove svijeće pale u nama najprije. Ove svijeće, neka budu negdje u vašoj kući simbolično. Nabavite 4 svijeće, pa upalite ih nekada. Upalite ih kao znak, nešto se mora događati. Odluka, odluka. Odluka je korak, akcija. Mi ovo što čekamo Božić, nije to čekanje skrštenih ruku. Jeda ga, jeda Božić. Ne čekamo mi, domaćica ne čeka gosta skrštenih ruku. Trči, radi, sprema, još tamo ono, daj ti mužu, da iđi u špajz. Sve u akciji, a čekamo gosta. Ja nisam još vidio da ono sjede i čekaju. Jeda i. Ne, sve izviruje, sve je budno. Te sprema, očika, aktivno čekanje. E to je ovo čekanje koje je u došašću. To znači sve svoje kapacitete staviti u akciju, a ponajprije duhovne. I da se tu pale svjetla. Nekoliko mjesta gdje bi trebalo svjetla paliti. Svaki dan, ali evo, danas ću posebno napomenuti. Zar ne treba upaliti ovu svijeću, ovo svjetlo u brojnim obiteljima? U brojnim obiteljima gdje je molitva postala uspomena i povijesna činjenica, a psovka svagdašnji riječnik. Zar ne treba upaliti svijeću u nekim našim birtijama gdje se po vazdan pije i karta, dan gubi i ne radi, a onda se kuka i svi su krivi. I tu treba upaliti svijeću. Stavljam zagradu, nemojte me krivo protumačiti. Treba i otići popit, pa ako hoćete nekada i zakartati. Ali ako nam to postane osmosatno radno vrijeme, onda je tu malo i jedna svijeća. Zar ne treba upaliti svijeću kada nađemo osmašicu u 2:30 u disku, što je nedavno bilo? Osmašica, to je znači 14 godina, 13 na 14, u disku u 2:30, a ispred nje jeger majster. A roditelji spavaju. Spavaj, probudit ćeš se, bojim se jedno. Zar tu ne treba upaliti svijeću? Zar ne treba upaliti svijeću kada naši mladi idu na piknike po Vučipolju ili Tribistovome, idu u veleprodaje i kupuju paket jegera ili votke. Paket, ne bocu, bole. Paket, roditelji moji dragi. Paket. I to ne jedan, a njih možda 20 ide. E to je ono što Isus kaže u pijanstvu. Zar ne treba upaliti svijeću
Evo u našem posuškom sportu, od kojeg su mnogi i svi dignuli ruke, i nitko ništa ne čini, a što će biti s našim mladima, o tome nemamo pojma. Dok je bilo, možda nekima to samo onako prividno zanimanje, promocija vlastita, tu su bili. A sad kad treba s našim raditi, s poslušanima raditi, s našim igračima trenirati, nema nigdje nikoga. Trebamo dovesti Ahmada Šarbinija, pa će se onda uključiti. Braćo i sestre, mi kao kršćani ne smijemo dopustiti da živimo u mraku. I naša je zadaća da ispovjedamo ako nismo palili svjetlo ondje gdje je bio mrak. Jer mi smo evangelizatori i navjestitelji. Papa u zadnjoj poruci upozorava. Prvotna dužnost kršćana jest u današnjem suvremenom svijetu donositi žišku svjetla u tamu ovoga svijeta. Vidite kakav je. Mrak da ne može biti veći mrak. Gradovi osvjetljeni, ali u njima mrak. E to smo dužni. Je li se ikada kajemo i ispovjedimo ako nismo svjedočili? Jer onaj ko ne svjedoči, on izdaje. Kao što je nedavno meni jedan igrač se došao potužiti, muči ga savjest, on namjerno promašio penal. Što te muči, ja ga pitam. Kaže on, izdao sam ekipu. E ako čovjek ima grižnju savjesti da je izdao svoj klub, koliko li mi moramo više imati savjesti ako izdamo svoja kršćanska načela i ako namjerno promašujemo brojne prigode koje nam Bog daje. A evo i sad nam ih daje da palimo svijeće. A ja vam kažem, bolje vam je sad upaliti 300 svijeća nego jednom, ne daj Bože, da je palite svome na grobu. Amen.